Prema podacima iz rujna 2023. godine u Hrvatskoj živi skoro 658.000 osoba s invaliditetom. Ovaj dan je posvećen njima, a udruga Liberato je tim povodom održala konferenciju u amfiteatru Sveučilišnog odjela za stručne studije u Splitu kako bi potaknula raspravu o inkluziji i osnaživanju osoba s invaliditetom. Sljedeća već četvrta godina da se Liberato to konferencija održava ove godine. Smo stali naglasak u stvari na inkluziju, pravednost i ravnopravnost osoba s invaliditetom u našem društvu, tako da smo uključili govornike iz različitih gradova Republike Hrvatske i slično. Konferencije ovog tipa imaju za cilj eliminirati prepreke koje im ograničavaju ravnopravno sudjelovanje i osigurati im jednak pristup resursima i mogućnostima koje su dostupne svim građanima. Većina osoba bez invaliditeta, njima je apstraktno, njima je teško shvatljivo, ne znam, da slijepe osobe normalno koriste računala, društvene mreže, mobitele i tako dalje, da mi koji smo u invalidskim kolicima normalno vozimo automobile i tako dalje. Ja sam jutros došao iz Zagreba sa svojim autom sam i to uz pomoć današnje tehnologije nije nikakav problem, recimo to tako. Ali još uvijek je, polako ide da ljudi koji ne poznaju osobe s invaliditetom osvijeste taj dio pa shvate aha, pa on bi mogao možda i raditi kod mene, da ga zaposlim i tako dalje, ili studirati, što je danas tema. Jeli? I pored toga, osobe s invaliditetom jako teško pronalaze posao. Slijepih osoba je nekako na razini svijeta ili u većini razvijenih država zaposleno nekakvih 5%. Tako je otprilike nešto i u Hrvatskoj i nažalost te brojke jako teško promijeniti, iako naša država daje jako dobre uvjete za zapošljavanje osoba s invaliditetom, uključujući slijepe osobe. Tu su poticaji do 70% bruto jedan plaće, 75% bruto dva plaće, pokriveni putni troškovi, poslodavci koji prebace kvotu mogu čak dobiti i nagradu mjesečno 12 mjeseci za zapošljavanje osoba s invaliditetom, no međutim eto i to i dalje ne pomaže da se slijepe osobe zapošljavaju. Ja osobno ne znam ni jednu praktički slijepu osobu koja radi primjerice kod privatnika. Suradnja sveučilišta i udruge Liberato ima za cilj otkriti što bi mogli promijeniti kako bi Split postao bolje mjesto za osobe s invaliditetom. Pa mislim da bi prije svega ljudi trebali biti informirani, znači edukacija nikad dovoljno, znači u gradu Splitu također postoje, nema ih puno, ali postoje mjesta koja su označena, koja pomažu osobama koji su možda slijepi ili slabovidni. Preko tih prolaza su često parkirani auti i motori i ljudi jednostavno ne znaju ili ih ne zanima, tako da smatram da zapravo bolja edukacija ljudi i ta neka svjesnost, empatija može dovesti do boljeg društva. Hrvatska je treća zemlja u svijetu koja je ratificirala konvenciju o pravima osoba s invaliditetom, što ukazuje na spremnost i potrebu hrvatskog društva da osigura jednake mogućnosti za ranjivu populaciju.